vjerovanje iman i nevjerovanje kufr, osim ako niste potlačeni, mučeni i ubijani u ovom životu, na ovoj planeti, ne možete se još nazivati vjernikom, jer nemate nikakvog vjerovanja koje se također često naziva vjerom. Morate posjedovati vjeru kako bi vas nevjernici podvrgli svojoj ideji kazni. Sjetite se u prošlom postu od juče, Bog je rekao da ljudsko ugnjetavanje nije isto kao njegova kazna. Moramo to imati na umu i strpljivo izdržati, sve dok nas Bog ne oslobodi. Vjerovanje, iman, je nešto što Bog daje i onda to uzgaja što je više moguće. Također se smatra svjetlošću nur što se spominje u Kuranu. Nasuprot vjerovanju je nevjerovanje, kufr. Nemaju svi nevjernici istu količinu nevjerovanja. Kao što nemaju svi vjernici istu količinu vjerovanja. To znači da je njihov svjetlosni iman ili mračni kufr na različitim stepenima. Kad god kažete amin, znajte da je to arapska riječ i znači vjerovanje. Mnogi ljudi izgovaraju ovu riječ na kraju svoje molitve, a da ne znaju njeno značenje. Zato je dobro znati šta zapravo govorimo. U ovom životu postoje granice i ima još mnogo toga da se kaže i privatno i javno, kao na ovaj način, ali ne možete to uprimiti osim ako se ponovo ne rodite ili u sljedećem životu ako Bog želi da se ponovo sretnimo što sada znači biti ponovo rođen. Isus Krist je nekome nasamo pričao o tome, ali čovjek nije razumio jer još nije mogao primiti. Nitko ne može da razumije što znači ponovo se roditi dok ne iskusi osobno i tada će znati i reći Eureka kao što poslanik i prorok Josif sin Jakovljev nije mogao protumačiti svoj san dok se nije ostvario iako je mogao protumačiti snove drugih ljudi Neki od vas možda imaju naslutiti ideju a neki od vas možda neće ni zamisliti o čemu govorim Ali zapamtite da je ovaj život kratak i prolazan dok je sljedeći život dug i trajan to znači nadam se da ćemo se ponovo sresti u sljedećem životu i nastaviti odatle. Postoji i priča o monahu iz Siriji koji je odbio majčinu posjetu. I rekao da ako su dostojni onda će se sresti u sljedećem životu. Nadam se i želim vam sve najbolje, radost i mir kako u ovom, tako i narednom i bilokom drugom životu. Mir i Bog vas blagoslovio. Kur'an je lijek za ljudski um, već ne možete liječiti emocionalnu bol lijekovima jer djeluju samo na tijelo, a ne na ljudski um. Zbog toga se mnogi ljudi predoziraju uporabom droga jer pokušavaju da liječe umne probleme, ali umjesto toga tijelo pati jer nije u stanju podnijeti toliko droge u sistemu. Kuran je potreban za liječenje vašeg emocionalnog bola, psihičkih problema i korupcije uma, kao i za liječenje vašeg srca, vaših osjećaja. Morate da se osjećate i dobro i loše. Nikad ne dozvolite da vam srce postane tvrdo. Kur An je tu da vam pomogne sa nulkim nuspojavama. Osjećat ćete se bolje ako svom umu date nešto za probavu. Jer je napisano, čovjek ne živi samo o kruhu. Za uzvrat, vaše srce će biti kao dobro okopano tlo koje lahko prihvata sjeme i veoma dobro raste. Ovo su sjemenke vjere koje sijemu vaša srca. Ali to prvo morate učiniti na pravi način. Nema izuzetaka i pravila su dobro zapisana i opisana u Kur'anu. Inače nećete uspjeti ako ne slijedite do slova. Naprimjer, to se mora učiniti u ranu zoru ili u kasnijim satima noći. Morate se često kupati i izbjegavati nečisto, činiti dobra dijela i često se moliti slaveći Boga. Također morate biti zahvalna osoba. Morate biti skromni, a ne ponosni, kao što morate biti pažljivi, a ne bezbrižni. Postoji više pravila i zahtjeva u Kur'anu kako bi se pravilno iskoristila njegova iscjeliteljska moć i smjernice odnosno uputa, ali ovo je nekoliko uslova koje sam vam spomenuo iz svog sjećanja. Također ću vam dati savjet da živite štedljivo i da prestanete biti pohlepni i škrti, a socijalni i arogantni. I posljednje je da morate probuditi svoju energiju i uložiti veliki napor da biste to realizovali. Mir i Božji blagoslov Sistematsko odvajanje muškaraca od žena je baš kao što farmer na farmi životinja. Odvaja mužjake od ženki radi lakše kontrole tako i vlada odvaja muškarce od žena. Muškarci se odvajaju od žena i šalju u ratove da poginu. Znate da je to istina, ali vaše tvrdo srce to neće prihvatiti, kao što tvrdo tlo neće prihvatiti sjeme da raste. Zato, za razliku od žena, mnogi muškarci počine samoubojstvo kada iskuse surovu realnost da se prema njima postupa kao prema muškim životinjama na farmi. Jeste li se ikada zapitali zašto je vlada kupila izdavačka prava za knjigu Životinska farma od Georgija Orella? da bi kontrolisali, lagali i obmanjivali praveći crtani video koji to potpuno pogrešno predstavlja. I to nije sve, razmislite o odvajanju muškaraca od žena u sportu. Dozvoljeno je samo muškarcima da igraju protiv drugih muškaraca ili ženama da igraju protiv drugih žena. Također mnoge lažne religije odvajaju muškarce od žena ne dozvoljavajući im da se mole zajedno. Poslodavci također odvajaju muškarce od žena tako što zapošljavaju samo muškarce za određene poslove, dok zapošljavaju žene za druge vrste poslova, iako su i muškarci i žene stvoreni jednaki i tako tvrde i propovjedaju, a ne slijede sami. Pogledajte samo ovu činjenicu da nikada nismo imali predsjednicu, a kažu da živimo u demokratiji i da smo tako mi glasali, ali tko kontroliše kandidaturu i gdje se možemo prijaviti da postanemo kandidati. Previše je primjera odvajanja muškaraca od žena da bismo ih sve naveli u ovom postu. Kako bi to moglo sve biti moguće, osim ako ne postoji sistematsko ugnjetavanje. Sve je to dovelo do lažnog utiska da su žene nesposobne da obavljaju mnoge poslove koji su dodijeljeni samo muškarcima i izazvalo povećanu mržnju prema ženama od strane zagovornika ovog seksističkog narativa. Ponekad pomislim da sam jedini budan i vidim druge kako funkcioniš u okolo. voze se i hodaju negdje, kao da su na splavovima koje rijeka nosi nizvodno. Tako da ne možeš doći u kontakt s njima osim na kratko i tada ne mogu da se odvoje od svojih povezanosti. Je. Nastavljajući bezumno sa svojom dnevnom rutinom, kao da su napola budni i napola spavaju. To što sam poslanik ne znači da ne dobijam poruke od drugih poslanika, bilo ljudskih ili anđelskih. Na primjer, reći ću vam da mi je jedan poslanik rekao da Bog želi da budem radostan, a ne tužan. Rekao sam mu da, slažem se. Radim na tome i uz božiju pomoć bit ću uspješan. Drugi poslanik mi je rekao da moram prihvatiti stvarnost. Rekao sam u redu i hvala. Ovo je bio još jedan zadatak koji sam morao da realizujem. Ova poruka će mi pomoći da otklonim neznanje i zablude koje nas mogu spriječiti da budemo radosni. Suočavajući se sa stvarnošću i prihvatajući je, u potpunosti se pokoravamo svom stvoritelju. I u trećem slučaju još jedan poslanik mi je rekao da ne smijem izgubiti svoju vjeru, jer je tada moja vjera bila jako poljuljana ugnjetavanjem i patnjom. Još nisam bio potpuno prosvjetljen i oslobođen od ljudskih i demonskih napada koji su bili jaki i veoma teški za podnošenje. Bilo bi nemoguće sve to prebroditi bez Božije pomoći. Ovo je nekoliko primjera koje vam dajem da biste mogli povezati svoje iskustvo s tim. U svemu tome naravno ima mnogo više, ali bojim se da nemamo mnogo vremena jer je ljudski život veoma kratak. Ovo bi trebalo da bude dovoljno da razumijete šta vam pokušavam propovijedati. Dakle, moramo shvatiti da postoji mnogo poslanika i da ne treba da izdvajamo nijednog od njih iznad ili odvojene od drugih. Ako izdvojimo neki od njih, onda smo zalutali. Zato vas moram upozoriti da ne izdvajate nijednog od njih ili da kažete, moj poslanik je posljednji i poslije više nema poslanika. Kur'an nam govori da vjerujemo u sve poslanike i da ne izdvajamo nijednog od njih. Također Kur'an kaže da su Egipćani mislili da je Josip posljednji poslanik i da poslije njega više neće biti poslanika. Neki kršćani izdvajaju Isusa Krista i ignoriraju druge poslanioke, iako je Isus spominjao i druge poslanike. Oni također lažno tvrde da su svi drugi poslanici govorili o Isusu. Neki muslimani izdvajaju Muhameda i tvrde da je on posljednji glasnik, lažno prevodeći jedan citat gdje piše da je Muhamed pečat poslanika. Umjesto toga, pogrešno bi preveli da je Muhamed posljednji poslanik i time dodatno zavarali one koji su neznalice. Poslanikov posao je da dostavlja poruke njihovim primaocima. Ali šta se dešava kada ne žele da čuju ili pročitaju poruke, već ih tvrdoglavo ignorišu kao što to rade divlje zvijerike? To je između njih i Boga. Dužnost glasnika je samo da iskreno objavi ne izostavljajući ništa iz toga zbog progona to je težak posao pa je zato bog kupio živote i imovinu od glasnika i njihovih vjernika u zamjenu za vrt vječnog života, blaženstva i radosti. Oni će biti predmet progona zbog svog vjerovanja u glasnike. Ne možete vjerovati u boga bez vjerovanja u glasnike i njihove poruke, knjige, riječi ili spise. Bog šalje glasnike da isporuče njegove poruke Baš kao što poštara šalje pošta da dostavi poštu. Hoćete li preuzeti svoju poštu ili ne, to je vaša odluka i odgovornost. Možete baciti pismo od poštara ili odbiti da pročitate svoju poštu, ali to je vaša slobodna volja da odlučite. Dakle, moj posao je završen i isporučio sam vam sve što vam je potrebno kako biste bili pravilno vođeni. Šta god Bog želi da vam kažem, učinio sam, čak i ako to znači da trpim patnju zbog vašeg neprijateljstva prema meni. Samo zato što se ne slažete s Božjim riječima, iako On nikoga ne tjera na vjerovanje nevoljno.